Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Metsola, migracijska kriza je europsko pitanje i zahtjeva europski odgovor. Plenković, otklanjam nagađanja o žicama na granici s Bosnom i Hercegovinom. To nije politika ove vlade. Dogovoreno još novih artikala kojima će se zamrznuti cijena u Bosni i Hercegovini. Uhićeno 13 osoba, provedene operativne akcije Alter Ego 1 i 2. Migracije su složeno pitanje pri čijem se upravljanju mora uzeti u obzir sigurnost ljudi koji traže međunarodnu zaštitu ili priliku za bolji život, ali isto tako i zabrinutost zemalja da će migracijski pritisak premašiti njihove kapacitete. Unatoč zastoju s migracijskim paktom u Europskoj uniji koji ukazuje na kompleksnost samoga procesa donošenja ove važne migracijske politike, predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola danas je optimistična. U intervju za European Newsroom, čiji je dio FEIN-a, rekla je da ne može opravdati činjenicu da 5 godina nakon uvođenja prijedloga zakona o migracijama EU ne uspijeva pronaći izlaz. Metsola smatra da u Vijeću Europske unije ne bi trebala biti blokirajuća većina, te je optimistična da će se pronaći rješenje za te probleme. Prvo pitanje koje mi postavljaju u Italiji, zašto nema zakona koji se rješavaju na europskoj razini, jer svi smatraju da europski izazov zahtjeva europski odgovor. Naš odgovor trebao bi biti usvajanje zakona koji će krenuti od europske daktiloskopije, baze podataka o otiscima prstiju Europske unije za identifikaciju tražitelja azila i neregularnih prelazaka granice, dokumenta koji je stavljen na čekanje, rekla je Metsola. Plenković je naglasio kako niti je ikada bila politika vladi Republike Hrvatske postavljati žicu na granici s Bosnom i Hercegovinom. Vlada Republike Hrvatske jutros je počela obraćanjem premijera Andreja Plenkovića o aktualnim pitanjima. Hrvatski premijer se pohvalio rezultatima u turizmu i pohvalio ministricu te sve turističke djelatnike. Čestitao je i hrvatskim policajcima Dan policije Svetog Mihovila, a zahvalio im na naporima da očuvaju granicu sigurnom, te istaknuo kako odbacuje sva nagađanja o žicama na granici s Bosnom i Hercegovinom. To nije niti je ikada bila politika ove vlade. Federalni ministar trgovine Amir Hasičević i pomoćnica ministra Merima Maslo razgovarali su jučer u Mostaru s predstavnicima Udruženja poslodavaca Federacije i trgovačkih tvrtki o načinima ublažavanja svakodnevnog rasta cijena hrane. Hasičević i Maslo razgovarali su s predstavnicima tvrtki Konzum, Mercator, Bingo, Best, Blimpek Žitar, Meigle i Amco Commerce o provedbi odluke o ograničavanju trgovačkih marži za pojedine proizvode koja je na snazi od 9. rujna te mogućnostima proširivanja popisa proizvoda. Dogovoreno je da se popis od 9 artikala za koje je ranijom odlukom utvrđena maksimalna marža proširi na 15 artikala. Federalno ministarstvo trgovine priprema novu odluku o utvrđivanju maksimalne visine marže za prošireni popis od 15 artikala koju će dostaviti vladi federacije. Predviđeno je da nova odluka bude na snazi do 31. prosinca 2023. godine, nakon čega će se ponovno razmatrati produženje ovakve mjere ili donošenje nove, ovisno o rezultatima koje će ovakva mjera proizvesti u svojoj primjeni, priopćilo je Federalno ministarstvo trgovine, a prenosi Indikator. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA su jučer 26. rujna po nalogu Županijskog suda u Tuzli i Okružnog suda u Banja Luci na području Tuzle, Kalesije, Bijeljine, Zvornika, Srebrenice i Bratunca proveli operativne akcije Alter Ego 1 i 2. Tijekom ovih operacija izvršene su pretresi na 15 lokacija, a 13 osoba je lišeno slobode.
Osobe lišene slobode su prebačene u prostorije SIP-a za kriminalističku obradu i ispitivanje u svojstvu osumnjičenih, nakon čega su u zakonskom roku predati nadležnim tužiteljima Županijskog tužiteljstva Tuzlanske županije i Republičkog javnog tužiteljstva Republike Srpske. Tijekom pretresa privremeno je oduzeta značajna količina novca, putnih dokumenata, računala i laptopa, praznih diploma, pečata i druge dokumentacije i predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz za navedena kaznena djela. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.